SDSS odbacuje optužbe koalicijskog partnera HDZ-a i dijela vlade da su predstavnici srpske zajednice blokirali sređivanje popisa birača. Traže osnivanje saborskog istražnog povjerenstva koje bi trebalo odgonetnuti kako je moguće da se u samo 5 godina iseli 50.000 mahom Srba, a istodobno doseli 100.000 uglavnom bosansko-hercegovačkih Hrvata, a da to nitko ne primijeti. Nije točno da se evidencija o prebivalištu nije sređivala. Već suprotno, ona se kontinuirano sređivala. I to na osnovi jasne filozofije. Filozofije dopisivanja i filozofije otpisivanja. Drugim riječima, prema etničkim Srbima i drugim pripadnicima nacionalnih manjina se sređivalo popise o evidenciji i biračke popise. Ali se to nije radilo prema svima drugima. Smjena